Veliki broj učenika osnovnih škola iz Šidske opštine prethodnih dana vredno je izrađivalo dekoracije, cvetne i uskršnje aranžmane, crteže kako bi prodajom istih prikupili sredstva za svog druga, devetogodišnjeg Lazara Arsenića, kojem je u drugoj godini života dijagnostikovan autizam i smetnje u govoru. Humanitarni bazar organizovan je na obali Sotskog jezera, a želju da svojim prilogom pomognu porodici obolelog dečaka iskazalo je nekoliko hiljada stanovnika opštine Šid. Štandovi su bili raspoređeni na neophodnoj distanci, a mališani su se trudili da prodaju što više suvenira. Moja škola, osnovna škola Branko Radičević Bačinci, priključili smo se iz tog razloga da bi pomogli tom dečaku kom je neophodna pomoć. Tako da smo mi svi kolektivno dogovorili smo se da napravimo što više toga i da bi što više novca prikupili za njegovo lečenje. I kako ide prodaje? Da li ste već nešto prodali? Pa mogu da vam kažem i da jesmo, imamo nekih možda par hiljada, ali dobro ide polako. Nadam se da ćemo prodati dovoljno da pomognemo i njemu. Želeli smo da pomognemo jednom dečaku koji je bolestan, Lazar, da njemu bude bolje i da se družimo sa njim kad ozdravi. Da li su se svi drugari odazvali iz razreda i škole? Da. Da pomognemo Lazaru i da pokažemo naš talent koji imamo. Evo, crtate, šta je inspiracija? Pa priroda, ovo što vidimo crtamo. Roditelji malog Lazara nedavno su dobili podršku fondacije Budi Humano Aleksandar Šapić, dok su ideju organizacije humanitarnog bazara pokrenuli članovi udruženja Sotsko jezero. Nedavno su ušli u fondaciju Budi Human i od tada priča počinje da se razvija u puno pozitivnijem smjeru. Dobili su informaciju da bi lečenje matičnim ćelijama moglo da pomogne da Lazar progovori. I dobra vest koju smo dobili od Lazarove majke Saške pre par dana da su oni zakazali taj termin u Ukrajini za lečenje matičnim ćelijama. Nemaju još dovoljno sredstava da plate celo lečenje, ali mi se nadamo da ćemo s ovim bazarom i tu prepreku da otklonimo. Ja i poželim ovim putem Lazaru puno sreće i uspeha u lečenju i kad se vidimo sljedeći put da malo i prozborimo. Ovom prilikom prikupljeno je nešto više od 500.000 dinara, što je svakako značajna pomoć porodici Arsenić. Učesnici i organizatori ove humanitarne akcije uvereni su u dobar ishod lečenja i da će Lazar pobediti bolest.